Danas smo kompletirali ekipu sa ove dvije igračice koje su nam došle sa Islanda. Atmosfera u ekipi kod nas je uvijek opuštena. Imamo tu par igračica koje su naravno zadužene za to. Mi se uvijek tako pripremamo u nekoj opuštenoj atmosferi, a mi ćemo pokazati na terenu kako u stvari mi zaista delujemo kao tim. Baziramo se na našoj igri. Znači, bitno nam je da analiziramo igru protivnika, ali jednostavno to nam samo pomaže da vidimo gdje pravimo greške, ako bi bili u stanju da ispravimo, ali mi smo nama najvažniji i znači baziramo se na tu svoju igru i od nas sve zavisi. Druženje u ekipi je odlično, ovdje su također stare igračice koje nama mlađim igračicama dosta i pomažu i stvarno je odlična atmosfera. Očekujemo naravno pobjedu i 3 boda u Srbiji. Mi inače jako dobro sarađujemo sa svim našim sportskim prijateljima iz okruženja, posebno sa selekcijom Hrvatske koja ima sjajan stručni tim i koja se susreće sa brojnim problemima kao i mi, ali na toj utakmici u Vrbovcu nadam se da ćemo mi pobijediti. Uslovi su nam odlični, dobro se pripremamo, imamo odličnu atmosferu i nadamo se da ćemo pobijediti. Tražimo tu priliku da napravimo taj istorijski uspjeh i našu reprezentaciju odvedemo na Evropu.